posjetitelji, dobro nam dan, dobrodošli u ovaj prekrasni ambijent. Duge veče, evo nas na 13. Kobasijadi, na promociji zdrave prehrane, suhomesnatih proizvoda, naših pravih slavonskih, baš onako kako to u Slavoniji iz duše i srca svi skupa radimo. Evo, došlo je vrijeme da službeno i otvorimo 13. Kobasijadu. Dobar dan svima, hvala vam na dolasku, na našu manifestaciju, da ne zaboravimo i naše slavonske običaje. Imam vas koji ste prevalili veliki put da bi stigli danas na 12 sati vama na otvorenje, bez obzira na najavu ovoga ružnog vremena. Danas ćemo tu imati komisiju pod pokroviteljstvom Podravke koja će ocijeniti suhomesnate proizvode i nagraditi one majstore dobre ruke. A evo, nakon gospodina Buštete, nekoliko riječi reći će nam načelnik općine Zdenci, gospodin Tomislav Durbić. Hvala Grga. Poštovani predsjednice i članovi Udruge hrvatskih branitelja Duga Menđa, poštovani predstavnici Udruga proisteklih iz Domovinskog rata, poštovani župane, dožupane, dragi prijatelji, dragi gosti, poštovani mještani općine Zdenci, sve vas skupa najsrdačnije pozdravljam u ime općine Zdenci kao i svoje osobno ime. Evo, velika mi čast, zadovoljstvo i drago mi je što ste se okupili danas ovdje na 13. Kobasijadi. Unatoč velikim nedaćama koje su vezane u samu tradiciju svinjokolje i proizvodnje kobasica, ja se nadam evo da ćemo se okupiti bar još 13 godina na ovakoj fešti. Svima vama želim da se lijepo osjećate, da se ugodno provedete i želim vam svako dobro u novoj godini, puno sreće, zdravlja, hvala, živjeli. Hvala lijepo načelniku, a evo 13. Kobasijadu otvorit će provjereni ljubitelj suhomesnatih proizvoda, veliki prijatelj svakog branitelja u županiji, tako i ove naše udruge, župan Virovitičko-podravske županije, gospodin Igor Andrović. Hvala Grga, dobar dan svima, dragi prijatelji, dragi branitelji, gosti, članovi udruge branitelja i dragovoljaca Domovinskog rata Duga Međa, kao i svi ostali hrvatski branitelji, meni je drago da sam i ove godine danas s vama u ovom, slobodno mogu reći, prekrasnom ambijentu koji činite prije svega vi ljudi koji ste danas ovdje dio ove manifestacije u Dugoj Međi, manifestacije koje je ovo jedno malo mjesto u općini Zdenci učinila prepoznatljivom ne samo u našoj županiji, nego slobodno možemo reći i diljem Hrvatske. Drago mi je da su danas ovdje neki nacionalni mediji prisutni koji će prenijeti ovu ljepotu, ovu tradiciju koja se događa ovdje u Dugoj Međi u Virovitičko-podravskoj županiji. Drago mi je i čestitam svima koji su danas došli ovdje, koji su prije svega predali svoje uzorke, koji su dali svoje kobasice na ocjenjivanje, ali i svima vama, drugim udrugama koji ste danas prisutni ovdje sa svojim proizvodima i koji na ovaj način čuvate tradiciju Slavonije. Bilo je puno problema ove godine vezano upravo za svinjokolju, ali evo vjerujem da pravovjerenim mjerama da smo uspjeli savladati ove nedaće i drago mi da su kolinja ponovo danas u našim dvorištima, kao i trgovanje svježim mesom. Mi smo Slavonska županija, poznati smo po tradiciji, po svinjokoljama, po mesnoj industriji i županija će isto tako i dalje podržavati ovakve i slične manifestacije svih udruga naših hrvatskih branitelja. Čestitam i zahvaljujem još jedanput Udruzi hrvatskih branitelja i dragovolja za Domovinskog rata Duga Međa na ovoj organizaciji. Znam da su dali sve od sebe i hvala im na tome, hvala im što promiču i Dugu Među i našu Virovitičko-podravsku županiju. Živjeli! Hvala županu gospodinu Igoru Androviću. Evo, kroz nekoliko minuta počet će ocjenjivanje najboljih uzoraka kobasice. Vi ćete se naravno ovdje počastiti i peći slaninu kobasicu, uživat ćete u današnjem danu, hvala Bogu, toplo je, nije jako hladno, a ovi šarmantni dečki iza mene će vas zavadati, oni su tamburaški sastav, kontra, jedan veliki pljesak za njih, tek će čuti koliko oni zapravo vrijede.
Evo, hvala vam lijepo za ovaj dio otvaranja. Uživajte, plešite, opustite se, pojedite najbolju hranu na svijetu i uživajte uz tamburaški sastav Kontra. Izvolite. Dobar dan, dragi gosti. Evo mi ćemo par pjesama dok bude ocjenjivanje. A vi slobodno zaplešite da postignemo. Vidi da me barem na te zagrli. A ja sve vidao ja. Kad mi dođeš i poljubiš, da mi zadnju želju ispuri. Daj da te malo pomilujem. Čuješ? Ajde da te malo pomilujem. Pa evo, malo bi te ja ovako. Mene ovako. Gdje prilog? Koji prilog? A unučan. Ošli kući uče. Sve sam probao, raste poimanje. Što razane, stari mi osvobo. Može dalje. Koliko imamo uzoraka, Mirko? Koliko imamo uzoraka? 28 uzoraka ima. Da. Čak ako hoćeš. Za početak, muška pjevačka skupina Kulturno-umjetničkog društva Crkvari. Zapalite vatru neka gori, da bi svima srca ugrijala. Pustim šorok, ne klepeću kola, ne čuje se rada pjeva. Thank you.
još jedan veliki pljesak za mušku pjevačku skupinu Kulturno-umjetničkog društva Crkvari. I ja molim predstavnika samo da pokupi zahvalnicu iz ruku našeg predsjednika Mirka Buštede. Jedan veliki pljesak za naše drage Dalmatince, Vukšićke Bečari. Treće mjesto sa ukupno 58 osvojenih bodova osvojio uzorak pod rednim brojem 5, a to je obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo Damir Obad, veliki Rastovac ako se ne varam. OPG Damir Obad, treće mjesto. Je, jeste, idete ta divna. Treće mjesto, dakle, 58 bodova, OPG Damir Obad. Nagrade su, dakle, nagrade organizatora, nagrade tvrtke Podravka, koja je također sponsor ovog natjecanja i naše manifestacije. Kao što je rekao i predsjednik stručnog ocjenjivačkog povjerenstva, dakle, ovo ocjenjivanje je bilo pod ingerencijom Udruge kuhara i slastičara grada Slatine, dakle vrhunski majstori kuhaće su ovo ocjenjivali. Možemo dalje. Drugo mjesto sa 60 bodova, uzorak broj 24, osvojio je gospodin Mario Klement. Eto dožupana sa odličjem. Hvala lijepo, ali evo ja bi se odrekao ovih prekrasnih poklona u korist domaćina udruge Duga Međa, pa će oni odlučiti ko će dobiti nagrade. Izvolite. Ali medalju zadržavam za sebe, ipak će to biti uspomena. Hvala lijepo Mariju. I evo, preostalo je prvo mjesto. Dakle, 62 boda osvojila je, dakle, najbolja kobasica. Uzorak je pod rednim brojem 19. Dakle, pobjednik 13. kobasijade u Dugoj Međi je Branko Kvež. Zabori, evo.
Zabog, zabog. Evo, dakle, naši gosti iz Krapinsko-Zagorske županije proizvode najbolju slavonsku kobasicu, jel? Gospodin Branko Kvež iz Zaboka. Molim vas još jedan veliki pljesak za sve ove najbolje, a i za sve one koji su se prijavili, jer evo, 28 uzoraka je odlična brojka. To je to što se tiče kobasica. Evo ovdje ispred pozornice imate sve uzorke, pa ćete moći kušati sve one koji su pobjedili i koji su sudjelovali. Kulturno-umjetničkim programom. Naši sljedeći gosti su Kud Biđani iz Bitskoga sela. Sjajni večari, sjajni glasova, ljudi koji će nas odlično zabaviti i zapjevati samo za vas. Dakle, Kud Biđani, Bitsko selo. Naši dragi prijatelji iz Đakova, iz Kulturno-umjetničkog društva Tena. Oh God.
večari iz Rami Kotara, mi večari iz Rami Kotara, dajemo ti srce iz jedana, dajemo ti srce iz jedana, jedna, dva, osa sa! Izmislilo kugu, ministarstvo izmislilo kugu, nama jadnom ostavili tugu, nama jadnom ostavili tugu. Ozaca, udri Milka! Da budem po PS. Evo kruva, nađi kruva, gito.